Mjesec su 1993. otišao sam iz Tesnića. 4 godine u Njemačkoj, pa onda evo već ovdje 13. godina u Sjedinjenim Američkim Državama. Kažu da čovjeka uvijek najviše duša od svega boli. Je li ti žao što za ovih od 17-18 godina od kako si otišao iz Teslića nisi došao u taj grad? Je li u pitanju novac ili nešto drugo? Da budem potpuno iskren, meni je žao što sam morao otići iz Teslića. Nisam ja morao otići iz Teslića zbog domaćih Srba. Moram biti do kraja iskren, jer uvijek sam bio za istinu. A dvojica braće blizanaca, Niko i Milenko Milderović, koji su i danas na privremenom radu u Njemačkoj, ponudili su mi garanciju i kad bi otišao pa bio mjesec dana, kome god bi ruku pružio da se pozdravi, ja bi znao da je to posljednje viđenje na ovom svijetu, a onog svijeta i nema. Posljednji, jer svi smo, moji prijatelji, u godinama kad čekamo, evo kad će nam doći, ono kako se kaže, zadnji dan, ne strahujem od smrti. Ja sam i pjesnik, uostalo napisao sam i pjesme neke koje su vezane za Tesla. Pa naziv pjesme koja još nije definitivno istesana, Opraštanje. Odrastao sam uz kruh iz pepela, uz ognjište sa verigama. Krao sam jaja branama i svrakama. U osnovnom išao bos. Učiteljici virio među nogama klipan seoski. Učio zanate berberina palima. 2 godine tesao hrastove i grabove. Danas mene tešu godine i sahrane. Ostajem sve usamljeniji i samotniji. Tešu mene decenije kao ja nekada grabove i hrastove. Tumora o prostorima svijeta, danas tumaram internetom, praznim prostorima nebo, bez zvijezda. Znam, kada budem odlazio, neće biti vršnjaka da me na daleka putovanja isprate. Tugaljivo bilježim, sve sam ih časno poispraćao, pokoj duša im, dušama im bio vječiti. Ajde da se vratim na ono prethodno pitanje. Kažu da je šala pola istine, sjećam se neke prije ratne godine, ne znam koje, kada si išao pješke od Ljubljane do Beograda. Ajde, poslije toliko godina, je li od toga pola ili cijela istina? Apsolutna je istina da sam svu relaciju Zagreb-Ljubljana, odnosno Ljubljana-Zagreb-Beograd od 550 km, to pamtim vrlo dobro, prepješačio pješice. Svako jutro sam se uživo javljao Radio Sarajevo. Čak sam priznao, kad sam od Zagreba pješačio, trebao sam da noćim u Popovaču, tako je bilo predviđeno. Da sam stigao u Popovaču, tamo nije bilo hotela, privatni smještaje su bili zauzeti. Ja kad sam se javio sljedećeg jutra, ja sam to rekao da sam nemoguće noćište, prevezao se do sljedećeg mjesta, ne mogu sad, kod Jasenovca. Prevezao se autobusom, to je nekih
8-9 kilometara da bi mogao da spava. Kad sam pomenuo Popovaču da nisam našao mjesto, mnogi su mi kasnije rekli da je meni inače tamo mjesto, da tamo je bilo poznato lječilište u Požuću. Znači, skroz prepješačio sam. Predzadnji dan pješačenja, blizu negdje Beograda, jedan je momak zaustavio auto ispred mene. Ja sam išao, došao do auta. On je meni rukom pokazivao otvorena vrata, misleći da sam stranac, vjerovao, da uđem u auto. Ja sam ga fino upitao zašto su stali. Pa ja kad sam bio student, ja sam obišao Evropu autostopom. I rekao sam, ako ikad budem imao auto, da koga god autostopera naiđem, ja ću ga uzeti u auto. Oprostite, ali ja vas nisam zaustavljao, a to sam sve taj razgovor snimao i emitovao u reportaži na radio Sarajevo. Znači, odbio sam evo i da me prebacio. Pa, radio Sarajevo je prihvatilo kad sam predložio ideju da to obilježimo na taj način, decenije, omladinske radne akcije. Pa bio sam u radio Sarajevo tretiran kao stručnjak za radne akcije, jer sam 2 godine kao novinar proveo na radnim akcijama, mislim plaćam normalno, i Šparačin i Negotina na Vardaru 59. a ovo 58. rekao sam Zagreb, Ljubljana. Dakle, hajdo, ma šta radio, mora se misliti i na kraj. Tebe, a i mene u Elementu su poznavali da je sve šuplje ispod neba. Kako se sad osjećaš? Dakle, popiješ li, vrate li se uspomene na stare dane? I to uspomene su jedine non stop kod onoga koji razmišlja. Kako da ne? Kako da ne? Sjetim se svake nove godine, mislim, od kad sam u inostranstvu. Društva s kojima sam dočekivao Novu godinu, to je bilo redovno društvo, pokojno. Božo Jovanović, ne znam jesu li živi, Omer Ališević, grof EU, Bajramović, zatim Večer, Bajrektarević, Mile Lukić. Uvijek smo dočekivali Novu godinu zajedno. Ja sam to bilježio i u dnevniku, a odlomke objavio oslobođenje iz tog mog njemačkog dnevnika. I sada, kad god čujem da je neko umro, a to ne volim, zbilja ne volim da čujem, sjetim se, pa maltene, svake rječenica koje smo razmijenili, svake čašice pića gdje smo jedan drugom nazdravili, svakom, hajde da kažem, avanturizma, jer mnogi su zvali tu avanturizma. Na kraju šta da kažem, bježali mi kud nam volja od sebe samih, ne možemo uteći. Hvala na ovom razgovoru i neka te evo vide i čuju Tesačani.